A za ljubitelje ptica u Hrvatskoj i šire spremno je novo odredište, prvi ptičji park kod Poreča. U njemu ćete moći vidjeti ptice sa svih kontinenata, od egzotičnih ara i kakadua do domaćih gusaka i kokoši. I to sve poštujući prirodu. Ivan Dobran prije svih otkriva što se sve skriva nedaleko od Poreča. Šta si pobjegao tamo? Sanduk 7 godina za nekoliko će dana postati stvarnost. Otvara se prvi ptičji park u Hrvatskoj. A ljubav prema pticama Bernard je otkrio prije puna 20 ljeća. Znači, kad sam kupio prve ptice, pa sam ih poklonio, pa druga ptica malo veća, pa sve veća. I dok nisam došao do jedne sive afričke papige, nakon toga smo supruga i ja otputovali na Tenerife. I tamo kad sam vidio Loro Park, ideja, ja bi to. Iako podrijetlo vuku sa svih kontinenata, sve su ove ptice uzgojene u Hrvatskoj. Tako domaći uzgajivači pomažu i očuvanju ugroženih vrsta. Agapornis nigrigenis, znači to je jedna ptica koja dolazi iz Afrike i koja je živi na nekih 200 km kvadratnih u Africi, koja je jako ugrožena vrsta. I mi se brinemo, evo sad upravo danas smo dobili prve ptiče. Većinu parka koji se prostire na 3 hektara izgradili su vlastitim rukama, od krčenja šume do pokaznih tabli. Cijeli se park opskrbljuje solarnom energijom, a šetnica je pokrivena mljevenim raslinjem. Nama je sve to jedna velika životna škola. Znači, nikad se nismo bojali raditi i do sad smo radili jako puno poslova. Tako da smo rekli, mi to možemo, i ja mislim, kad se čovjek stavi u glavu da nema prepreka, da stvarno čovjek može sve. Ne boje se tvrde ni korone. Nedostatak turista pokušat će nadoknaditi na jesen školskim turama. Tako da ćemo imati predavanje o pticama, zaštiti prirode i zaštiti staništa. Plan je preživjeti do iduće sezone, a nakon toga nadaju se da će gospodarstvo opet zaživjeti, te da će se uspjev ptica ovdje čuti i žamor brojnih posjetitelja.